gledajte Al Jazeera Svijet u kojem ove nedjelje izdvajamo. Kako je Tajvan postao bolna tačka za SAD i Kinu i šta Tajvanci zaista žele? Burna prošlost, napeta sadašnjost, neizvjesna budućnost. U akutnom nedostatku vode za piće, Palestinci u Gazi pokušavaju ponovno pokrenuti najveće postrojenje za desalinizaciju vode. Više od 90.000 raseljenih na jugu Libana zbog prekogranične razmjene vatre Izraela i Hezbolaha. Al Jazeera Svijet, nedjelja u 21:30.